Dobar vam dan, poštovani gledatelji. U ovom videu ću vam pokazati kako da kovanicu stavite u ove numizmatičke kartončiće. Znači, bitno je kartončić blago savinuti, odlijepiti zaštitnu foliju i bitno je da sa ove strane gdje ima ovaj višak gore ide prednja strana kovanice. Znači, stavljate kovanicu na sredinu folije i poklopite. Znači, još jedno. Blago savinete. Odlijepite foliju. Kovanicu stavite na sredinu. I zalijepite. Možete vidjeti kako to onda izgleda. Hvala na gledanju i lijep pozdrav do sljedećeg videa.